Aladin. Jednom davno, ispod neba osvjetljenog sjajnim zvijezdama, nalazila se pećina puna zlatnog posuđa, bisernih ogrlica, prstenja s rubinima, dijamantnih kruna i još raznog blaga. Među blagom se nalazila i čarobna svjetiljka koja donosi sreću. Blago nitko nije htio dirati jer je mislio da je pećina ukleta, pa u nju nitko nije htio ni ulaziti. Zbog toga je i čarobna svjetiljka dugo stajala u mračnoj pećini neiskorištena. U blizini pećine živio je siromašni dječak po imenu Aladin. Jednog dana na vrata mu je zakucao čarobnjak po imenu Mustafa i predložio mu nešto što Aladin nije mogao odbiti. On će mu reći gdje se nalazi pećina puna blaga, ali samo ako mu iz pećine donese čarobnu svjetiljku. Za uzvrat može uzeti svo blago koje nađe u pećini. Aladin je malo razmišljao, ali je ubrzo pristao na Mustafinu ponudu. Nije ga bilo strah što je pećina ukleta. Kada je ušao, imao je što vidjeti. Blještavilo. Sve prepuno dijamanata, rubina, safira i ostalog dragog kamenja. Prekrasan srebrni i zlatni nakit i na kraju ružna prašnjava svjetiljka koja mu se činila potpuno nezanimljiva. Uzeo je svjetiljku kako se dogovorio s Mustafom. Kada je vidio da Aladin izlazi iz pećine, čarobnjak se približio, zgrabio svjetiljku i gurnuo Aladina natrag u pećinu. Mustafa je bio zao i htio ga je prevariti. No, od uzbuđenja što je se napokon dočepao, svjetiljka mu je ispala iz ruku i otkotrljala se natrag u pećinu. Pećina je bila mračna, pa je Aladin krenuo brisati svjetiljku kako bi ju upalio. Protrljao ju je i dogodilo se čudo. Iz svjetiljke je izašao dobri duh koji je ispunjavao sve gospodareve želje. S obzirom da je Aladin bio zatočen u pećini, prvo što je poželio bilo je da izađe van. Dobri duh je pucnuo prstima i Aladin se našao pred pećinom. Siromašni dječak Aladin tako je zbog čarobne svjetiljke postao bogat. Odjednom je nosio skupocjenu odjeću i živio u luksuznoj palači. Nije navikao živjeti s tolikim bogatstvom, pa je poželio to s nekime podijeliti. Ali taj neko je morao biti poseban i dobar. Rekao je to dobrom duhu iz čarobne svjetiljke, pa mu je ovaj organizirao susret s prekrasnom mladom princezom. Ona je također bila bogata, pa je Aladinov raskošni životni stil nije bio ništa posebno. Više joj je zanimalo kakva je Aladin osoba i sve njegove kvalitete. Nakon samo par sati druženja, par se zaljubio i odlučio vjenčati. Nakon što su se vjenčali, Aladin je postao prestolonasljednik. Ali sve to čuo zločesti Mustafa, koji se osjećao prevarenim jer je svo bogatstvo koje je Aladin stekao uz pomoć čarobne svjetiljke trebalo biti njegovo. Mustafa je smislio plan kako doći do Aladinove palače. Obukao se u prodavača svjetiljki i otišao do palače gdje su ga lijepo ugostili. No Mustafu je zanimala samo čarobna svjetiljka. Rekao je princezi kako toj staroj i ružnoj svjetiljki nije mjesto u tako lijepoj palači. Predložio je da neuglednu svjetiljku zamijeni novom i sjajnom. Princeza je vidjela da stara svjetiljka nagrđuje izgled nove i raskošne palače, pa je pristala na zamjenu. Čim mu je čarobna svjetiljka dospjela u ruke, Mustafa ju je protrljao i poželio svo Aladinovo bogatstvo. Kako je dobri duh uvijek slušao svog gospodara, pucnuo je prstima i istog trena mu je ispunio želju. Aladin je bio jako tužan i osjećao se bespomoćno. Znao je da princeza nije kriva što je Mustafa prevario, ali nije znao kako vratiti prijašnji život. Kada je princeza shvatila što je učinila, smislila je plan kako bi vratila staru svjetiljku. Princeza je organizirala veliku gozbu kako bi proslavila zajednički život s Mustafom. Pripremila je obilje hrane i pića, a Mustafa se prejedao i opijao. Nakon nekog vremena zaspao je, a to je bila prilika Aladinu da dođe u palaču i protrlja opet čarobnu svjetiljku kako bi sve vratio na staro. Tako je i bilo. Osim što se sve vratilo na staro, Aladin je poželio da Mustafa ode živjeti u pustinju kako više nikome ne bi mogao nanositi zlo. Aladin i princeza su još dugo živjeli sretno, a svjetiljka je prešla u nasljedstvo njihove djece koja su kasnije također živjela sretno i bezbrižno. Čiča miča, gotova je priča.